Ovo hercegovačko mjesto i njegov status u crkvi stvar su različitih debata decenijama, što je bila i prepreka za mnoge vjernike koji su čekali zvaničnu odluku Vatikana. To je bila unutar same crkve jedna barijera koja je svih ovih godina priječila mnoge da dođu u Međugorje, upravo zbog tog službenog nepostojanja odobrenja unutar katoličke crkve. Evo, danas od 12. dakle, maja ove godine službeno dopušteno dakle organiziranje hodočašća u Međugorje. Vatikan još nije potvrdio ukazanja za koje vjernici smatraju da su se desila u Međugorju, no misija Međugorja kao mjesta iskupljenja za mnoge vjernike učinila je i našu zemlju prepoznatljivom u svijetu. Nadam se da su ljudi koji su čuli papine riječi i oni koji su doživjeli Međugorje, ovo sveto mjesto, mjesto pronalaska sreće, sada mirni i spokojni. Međugorje je kao svetište priznato i kao hodočasničko mjesto. Ono ima svoje rezultate na vjerskom planu, ljudi se Bogu mole, ispovjedaju se, priznaju svoje grijehe, onda to ima značaj za našu cijelu zemlju, za turizam i za ekonomiju naše zemlje. To je veliki plus za našu zemlju. E sada ovo dublje pitanje, ili se Gospa ukazuje ili ne ukazuje. To je slično pitanje, postoji li Bog ili ne postoji. Mi vjerujemo da postoji, ali ne možemo dokazati. Oni koji vjeruju da ne postoji, i oni ne mogu dokazati. Međugorje postaje poznato kroz ukazanja Djevice Marije koja su se kao fenomen počela javljati 1981. godine, nakon čega postaje jedno od najvećih hodočasnih mjesta u Bosni i Hercegovini.